Do prometne nesreće je došlo kada je, evo, spomenuti 57-godišnjak teretnim vozilom dubrovačkih registarskih oznaka, krećući se u smjeru Dubrovnika, na ravnom cestovnom potezu započeo pretjecati teretno vozilo crnogorskih registarskih oznaka koje se kretalo ispred njega. I evo, nažalost, u tom trenutku je došlo do udara njegovog vozila u prednji dio autobusa makedonskih registarskih oznaka koje se kretalo iz suprotnog smjera. Nažalost, na mjestu događaja preminuo je 57-godišnji vozač teretnog vozila koji je pretjecao, a lakše ozljede zadobio je 60-godišnji putnik iz njegovog vozila i spomenuti vozač autobusa. Oni su nakon ukazane liječničke pomoći zadržani na liječenju u Dubrovačkoj bolnici. Očevid prometne nesreće je potrajao sinoć do kasnih sati. Promet je bio u potpunosti zatvoren do 9:20, sinoć do 9:25 sati. Nakon toga je otvoren samo jednim prometnim trakom i onda kasnije tijekom večeri se otvorio za sav promet.